I ako nas budu tjerali da s traktorima vodimo kampanju, dopunit ćemo ćirilicu i s traktorima. Ali neće ići u onom smjeru u kojem oni misle. Ići će u drugom smjeru. Ako žele da s traktorima uđemo u Brisel, ući ćemo. Kandidat koalicije u kojoj je i njegova stranka Hrast, Hrvoje Zekanović, komentirajući šaranje SDSS-ovih plakata, rekao je da se protivi svakom nasilju i uništavanju imovine. Pozvao je Milorada Pupovca da SDSS i na parlamentarne izbore kao i na europske izađe samostalno. Srbi, bez obzira na političku snagu, imat će 3 mandata u Hrvatskom saboru. Kod nekih vlada će imati pola ministara Srba. Imat će, kao na primjer danas, na desetke državnih dužnosnika, od ravnatelja uprava, državnih tajnika, pomoćnika, a imat će i izdašno financiranje kao na primjer Srpsko narodno vijeće, kao što dobija na primjer Srpsko narodno vijeće. Kako je Hrvatima u njihovoj domovini? Mnogi Hrvati, nažalost, u svojoj domovini, bez obzira na kvalifikacije, ne mogu naći posao, ne rade. Mnogi umirovljenici Hrvati imaju niske mirovine. Mnogi mladi Hrvati, nažalost, moraju napuštati domovinu jer u Hrvatskoj ne mogu naći posao, odnosno ne mogu egzistirati. Mnogi Hrvati su, nažalost, blokirani. Mnogi Hrvati su ovršeni. A Hrvati u svojoj domovini plaćaju sve skuplje režije, plaćaju sve skuplje cijene goriva, sve skuplji plin, sve skuplju struju. Hrvatima u njihovoj domovini se nameću razne konvencije, kao na primjer Istanbulska konvencija, nameću im se razni sporazumi, kao što je Marakeški sporazum. Hrvate se u domovini, u Hrvatskoj, izigrava po pitanju referenduma, pa se onda sabotiraju referendumske inicijative, pa se na jedan čudnovat način broje referendumski potpisi. Međutim, ovdje moram još postaviti pitanje kako je Hrvatima, na primjer, u Srbiji. Rekao bih da Hrvati u Srbiji nemaju ni 100 dio onih prava koje ima srpska nacionalna manjina u Hrvatskoj. Kako je Hrvatima u Bosni i Hercegovini, koji polako, ali ipak gube svaki oblik konstitutivnosti u toj državi. Kako je Hrvatima u Crnoj Gori? Imamo sve manji i manji broj Hrvata i u Crnoj Gori, kao što ih imamo sve manje i manje u Bosni i Hercegovini, kao što ih imamo sve manje i manje u Srbiji. Naravno, ova konferencija je potaknuta, odnosno aludiram na kandidaturu samostalne Srpske demokratske stranke, a postavio bi pitanje zašto taj gospodin Milorad Pupovac nije iskoristio to svoje pravo koje je iskoristio po pitanju europskih izbora, kod parlamentarnih izbora u Hrvatskoj.